Dobar vam dan, poštovani gledatelji, pratite Otvoreni studio. Današnje izdanje emisije posvećeno je svijetu kreativnosti, strasti i vještine. Naime, nedavno je u Parizu održano svjetsko frizersko natjecanje na kojemu su snage odmjerili najbolji svjetski frizeri. Kako je ono izgledalo i kako su prošli hrvatski kandidati, otkrit će nam naši današnji gosti Tibor Vidaković i Andreja Maksimović-Delić. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, veliko natjecanje svjetskih razmjera je iza vas. Kakav je osjećaj sada kada su se dojmovi malo slegnuli? Pa osjećaj i dojmovi su ogromni. Sve se to sad pomalo dolazi na svoje. To je jedno jako veliko iskustvo, jako veliki krug ljudi koji vi dobijete novih prijatelja, društava različitih, nacija i svega. Svašta nešto vidite i sve vam izgleda ono wow, jer je nešto novo, neko novo iskustvo i ono super. Znači, zastrašujuće i lijepo isto da, vrijeme. Da, tako je. Kako je događaj bio uopće organiziran? Malo nas provedite da naši gledatelji zapravo znaju s čime ste se vi morali nositi tamo. Pa ovako, Hrvatska obrtnička komora je u ožujku ove godine organizirala majstore ljepote koji su u sklopu sajma u Zagrebu bili ujedno i državno natjecanje frizera i kozmetičara, također i učenika, a ujedno smo i gledali okupiti struku na nacionalnoj razini kako bismo ih educirali. Doveli smo Faruka Šamuratova i Pei Wang, kozmetičarku koja je svjetska prvakinja u masaži. I zaista kolege koji su bili nazočni imali su priliku vidjeti vrh naše struke, nadohvat ruke, nadohvat oka po nekakvim simboličnim cijenama, ali zapravo bio je to jedan veliki iskorak i za nas i za našu frizersku reprezentaciju koja 9 godina je imala samo individualne članove. Nismo bili okupljeni, nije bilo jednostavno dovoljno interesa u tom trenutku i od strane kolega i kako bismo živjeli pravu reprezentaciju. I ove godine smo u tome uistinu uspjeli. Imali smo 11 natjecatelja koji su iz čitave zemlje. Kolegica Andreja iz naše županije i upravo iz tog razloga je ona i ovdje sa nama danas. Dakle, okupili smo 5 ženskih kao ekipu i 3 muška natjecatelja. Ostali natjecatelji nastupali su u individualnim kategorijama. Ono što je bitno reći je da smo zaista oformili jednu vrlo ozbiljnu ekipu iskusnih frizera koji već imaju dobro iskustvo iza sebe. Hrvatska obrtnička komora pa i sami osigurali smo trenere. U ovom slučaju Šonka Sumović, Slovak, kolega koji je 6 puta do sad bio svjetski prvak, koji je zaista bespoštedno odvojio svoje vrijeme i pomogao našoj ekipi kako bi se što uspješnije pripremila. Ja moram priznati, dug niz godina se natječem, odnosno natjecao sam se, ali tako predanog trenera nisam do sad vidio. Također muška ekipa pomoći potražila od kolege u Beogradu koji je isto tako odvojio svoje vrijeme i pomogao im kako bismo se pripremili. Sam odlazak u Pariz, naravno, uvijek je okupljanje, velika euforija, jako različitih ljudi na jednom vrlo sličnom mjestu sa istim ciljem. Udruženje obrtnika Grada Zagreba otisnulo je svima jednake trenerke. Dakle, zaista smo išli kao jedan prepoznatljiv tim. Prava reprezentacija. Je, prava pravcata reprezentacija. I sam dolazak u Pariz i raspodjela nekakvih obaveza, od delegacijskih obaveza u svjetskoj organizaciji do prijema, do plana za dalje, do pripreme samih natjecatelja. Dakle, nas 4 koji smo tamo bili delegati, uistinu smo pokušali kolegama dati svu potporu. Ono, od donesi mi bocu vode do netko je nešto zaboravio u hotelu, do pogleda gdje se što nalazi. Ali to je naš posao. Da. Meni je, evo, beskrajno drago. Biti spremana na sve. Je. Beskrajno mi je drago da smo uspjeli zapravo dati takav servis natjecateljima. To je nešto što također do sad je bilo vrlo teško ostvariti jer bilo je malo ljudi koji su išli na puno mjesta. Samo natjecanje je 58 zemalja, preko 1500 natjecatelja od 22 kategorije, od čega smo mi u 9 se natjecali.
i mislim da smo uistinu napravili ove godine povijesni rezultat. Muška ekipa nam je peta na svijetu. Kolegica Inga Petričević iz Zadra, koja je inače rodom Slavonka također, je u kategoriji red carpet osvojila srebro na svjetskom prvenstvu od 90. To su zapravo jako dobri rezultati za jednu malu državu kao što smo mi. Tako je. Mi dolazimo, dakle naša delegacija brojala je sve skupa 17 članova u onom formalnom smislu. Reprezentacija recimo Bjelorusije imala je 160 ljudi. Kad bi uzeli samo nekakve omjere veličina, koliki smo mi, kolike su neke druge Amerikanci, njih dođe po 250. Natječu se u svim kategorijama sa maksimalno dozvoljenim brojem natjecatelja od 5. Oni imaju, tako reći, neograničena sredstva. Njihovi frizeri 6 mjeseci ne rade u salonima, rade samo to. Dok da, drugačije je to. To čak nije ni pravedan onda okrašaj snaga kada gledamo brojke, rezultate. Pa a opet smo uspjeli. Je, uspjeli smo, napravili smo povijesnu priču. Mislim da ovo što je sada krenulo je nešto što će dugi niz godina ostavljati traga i već sad kolege, nekoliko dana nakon dok smo još ono pod adrenalinom, umorom, govore kako bi bilo lijepo ponoviti to na godinu. Andreja, kako ste se vi predstavili? Što ste radili? Malo nam opišite vaše frizure. Kako je to izgledalo? Mi smo radili u kombiniranoj kategoriji. Ja i još 4 djevojke, jel kolegice žene. Nas 5 smo išli u kombiniranu kategoriju komercijalnog rada. Naša jedna kategorija se zvala Wave Style, druga je bila Romantic Bridal. To su znači, prva je bila u valovima komercijalnim, ajmo reći salonski, ali opet je moralo biti iznad salonskog rada sa nekakvim različitim tehnikama, ali ništa ne pretehnički da ne ode u nekakve prestiž, nešto iznad nekakve gale. Boje i to je sve bilo ono određeno. Propozicije su bile postavljene, što se smije, što se ne smije, koliko smije odudarat od salonskog rada. Druga kategorija je bila vjenčana, jel bridal. Tu smo radili isto su bile propozicije u ono tipu salonskog rada, ali opet je bilo jel ono iznad salona. Konkurencija je bila ono stvarno smo, mislim, u svemu ono dali smo sve od sebe, svi smo tu negdje. I mislim, ljudi, ono, stvarno smo se imali s kim i s čim boriti u svemu tome. Je li bilo bolje stvarati u timu ili je to bila onako otegotna okolnost? Kako ste uspjeli nekako balans uspostaviti? Pa, za mene prvenstveno je bilo bolje raditi u timu jer opet imate ljude koji vas i podržavaju i koji su s vama, koji izlaze s vama na stage, iza su u backstage-u s vama. To je ono, jedna mala obitelj ta 4 dana jer vi nikoga drugoga osim svoje ekipe u tom trenutku tamo nemate. Jer vi kad izađete na rad koji vam traje 40 minuta i na stage-u imate samo njih i s njima se jedino ono možete, ako vam nešto zatreba, on možete si... Da, nisu sve oči u vas, tako je, samo da je pritisak. Da, tako da ono, bilo je, za mene je bolje, na primjer, raditi u timu i što se tiče i plasmana i svega, poslije je drugačije kad radite sa 5 ljudi ili 4, jel da ste u timu, ili kad ste sami gore na stage-u i nemate nikoga sa strane. Da, vi ste se natjecali u komercijalnom dijelu, ali to su bile i umjetničke frizure. Pa tako je, samo natjecanje zapravo je u dva smjera. Jedan je taj komercijalni koji je postao iznimno popularan, koji zapravo je nadogradnja onog što se svakodnevno radi u salonima. A s druge strane imate umjetničku, to su tradicionalne kategorije koje se rade već dugi niz godina. To su frizure o kojima onako uopće govoriti je bespredmetno. Znači, iznimno složeni radovi za koje se natjecatelji oko 2 godine pripremaju. Znači, tu ne izlazite nakon nekog kratkog vremena, izgrađujete to. I to su zaista čuda. To nisu frizure koje nosimo na ulici. Ne, to nisu nosive frizure i ujedno su mala remek dijela kod kojih se ocjenjuje od geometrije, čistoće izrade, od samih boja u koje se ti pramenovi kose izbojavaju slojevito. Zaista vrlo, vrlo kompleksno. I zaista je zapravo nama užitak bio, ako imamo i malo vremena između nekakvih nastupa ili obaveza koje imamo, otići i vidjeti što kolege rade, to ono
zaista biti kao dijete u slastičarni. Da, vidite neviđene zapravo stvari. Tako je. Ista stvar su i recimo dio modnih kategorija se odnosi na šišanja, dio se odnosi na bojanja, gdje su to također radovi. Recimo Koreja je ove godine imala radove da onako gledate i ne vjerujete da to netko uopće od kolega može odraditi. Tako da imamo još nešto i prostora za napredovanje, međutim izuzetno smo ponosni s onim što smo uspjeli ostvariti. Tri puta se u dva dana na proglašenju popeti zapravo na pozornicu, preuzet nagrade i kolegice iz make-upa i taj naš red carpet koji je zaista bio onako poseban. Zezali smo se kada smo htjeli nešto glamurozno. Kolegica koja je pripremala tu kategoriju je rekla, bila je ponuđena od jedne dizajnerice haljina koju je Maja Šuput nosila. Onda je rekla, to ćemo uzeti, to je sigurno jako dobro. I evo zaista, da, čak po ocjenama publike ona je dobila ovacije. Mi smo očekivali da će možda biti i prva, ali evo, sudci su rekli da je druga i mi prihvaćamo takav sud kao također jedan jako, jako veliki uspjeh. Andreja, vi ste spomenuli konkurenciju, bilo je tu pritiska stvarati. Je li bilo nekih kandidata koji su vas inspirirali? Naravno, to pobjednički dio, stvarno ljudi koji su iznad nas su definitivno iznad nas, jer mi smo se počeli pripremati početkom 5. mjeseca se reprezentacija oformila i sve. I to vam je onda... Treninzi su bili pretežno u Zagrebu jer nas ima stvarno od svagdje. Kolegica sa Brača, iz Zadra, iz Metkovića, iz Bjelovara. Stvarno nas ima sa svih strana i nekako taj Zagreb je onda uvijek bio ono gdje smo se okupljali. Ali konkurencija je stvarno ogromna. Ti ljudi se sada već kreću pripremati za nagodinu. Zemlje, ono stvarno, njihove zemlje i sve puno ono, to su ljudi predani tom radu i vi kad se popnete gore i kad vidite i u backstage-u koliko ti ljudi žive za tih 40 minuta i koliko oni zapravo rade u tih 40 minuta, to nekad mislite da u tom vremenu to uopće nije moguće. Ali u biti vam se iz natjecanja u natjecanje samo vam se granice pomiču. Ove godine smo naučili nešto novo, na godinu opet nešto i samo se granice iz godine u godinu pomjeraju. Koliko je inače frizerima teško stvarati pod pritiskom? Evo, rekli ste, iskustvo je zapravo dobro, ono se nadograđuje, ali uništava li možda ta trema kreativni rad? Evo, kako je vaši dojmovi su? Pa, kako kod koga opet i to je isto, ali meni je bitno kad idem na tako nešto da znam što radim. Jer ako vam je kupus u glavi, onda vam je svagdje kupus. Jer najbitnije je u biti da vi znate što u tom trenutku radite i što zapravo trebate raditi i da ste uvjereni u to što radite. Jer ako i niste uvjereni i ako vidite nekog tamo koji je stvarno ono predan tome, a vi ne znate šta radite i dva sata će vam biti malo, a ne 40 minuta. Rekli smo, evo, već Hrvati su uspješni. Znači, možemo li reći sa zaključkom da Hrvati mogu parirati svjetskoj frizerskoj sceni? Kada pogledamo sve i rezultate na ovakvim događajima, ali da, zapravo našu struku koja je aktualna. Pa Hrvati zasigurno su izuzetno konkurentni, tim više što dugi niz godina putujemo. Dakle, od negdje 92. godine kad sam se ja počeo natjecati, do danas bili smo prisutni na jako velikom broju, možda 85% međunarodnih ili svjetskih natjecanja. Dakle, mi uvijek imamo jezgru koja je aktivna. Ono što se dogodilo u posljednjih nekoliko vremena, pa možda i COVID i niz drugih čimbenika koji su utjecali na to da se ljudi malo povuku, da se bave možda komercijalnijim radom. Međutim, uvjeren sam i to je moje nekako osobno mišljenje da rad na natjecanju je nešto što vas unapređuje u svakodnevnom radu, gdje vi nekako, ako znate onakav val napraviti kakav ide na natjecanju, on će val koji radite Mladenki subotom biti puno jednostavniji, brži. Imat ćete tri načina da istu stvar napravite, možda malo voluminoznije, malo savijenije. Dakle, svako se brusi kroz upravo te pripreme. Ono što sam jako ponosan i moram reći, a to je da smo i Hrvatska obrtnička komora i Obrtnička komora Osječko-baranjske županije i Udruženje obrtnika Osijek zaista svesrdno skočili svim natjecateljima, prvenstveno našoj Andreji, kako bi ih rasteretili svih onih nekih
pa i troškovnih, ali i organizacijskih i pripremnih radnji kako bi se ljudi mogli posvetiti, jer svjesni smo koliko zapravo rada i odricanja treba, kao i u vrhunskom sportu. Vi morate živjeti jedno vrijeme upravo to kako bi bili bolji i kao stručnjak u svom području, ali i upravo na ovakvim natjecanjima. Ono što možda nismo spomenuli, bilo bi lijepo reći, kad god su svjetska natjecanja, kad god je tako veliki event, u sklopu toga budu i nevjerojatno veliki sajmovi. To vam bude nekoliko stotina izlagača i možete, ne znam, dva dana hodati po sajmu i ne naći se dva put na istom mjestu. Što je također jako dobra prilika za cijelu struku, pa je tako ove godine bilo sa nama i nekoliko kolega koji su rekli idemo žvrljati, idemo vidjeti što je novo, jer cijele dane vam se vrte promocije nove mode, prezentacija novih proizvoda, prezentacija novih alata. I koliko sam imao priliku vidjeti, svima su koferi bili prilično prenapučeni u povratku, tako da vjerujem da će diljem Hrvatske svi naši klijenti uživati u novitetima, jer upravo to je napredak struke koja zasigurno ima veliku budućnost. Donijeli ste tu još jednu nagradu koja nije za natjecatelje. Moramo i nju spomenuti. Tako je. Evo, na prijedlog Ceha frizera i kozmetičara Republike Hrvatske i Hrvatske obrtničke komore, svjetska organizacija odabrala je jedan dio kandidata. Ja sam bio jedan od predloženih. Dobio sam Outstanding Member Reward, što je zapravo nekakva nagrada ili priznanje za cjelokupni rad u promicanju struke. I evo, iznimno sam ponosan da sam evo tek 47 godina već dobio jedno tako veliko priznanje na svjetskoj razini. Jako je ljepodarno zapravo takve nagrade dolaze u mali grad kao što je Osijek. Pa tako, ja sam uvijek govorio i dan danas govorim da je Osijek mali grad velikih ljudi. Ljudi koji zaista predano žive svoje struke, koji se bave onim što najviše vole i upravo kroz to. I to je možda poruka i onim mladima koji razmišljaju što raditi sa sobom. Vrhunski keramičar, frizer ili bilo koje drugo obrtničko zanimanje, ako se radi sa srcem i kako se voli, polučit će rezultate prije ili poslije. Evo, i kolegica je relativno mlada, a već je napravila jako, jako puno u životu. I kroz razgovore, kroz vrijeme koje smo tamo, smo zaključili koliko lijepo biti, što nam kaže, dio tima, gdje je pet potpuno stranih i različitih ljudi disalo istim ritmom, na isti način, za istu zastavu. Jedan od komentara je bio kada smo se popeli na pozornicu tijekom dodjele nagrada, sam rekao da mi se čini da je naša zastava jedna od najljepših, ali zaista kada se složi nekako najživlje izgledalo i velika je stvar stati pod boje svoje zemlje i reći ja sam dovoljno dobar u svojoj struci da bi stao i zavrijedio uopće biti ovdje. Da, veliki su to zapravo trenuci za pamćenje. Što za vas znači, Andreja, biti frizer? Evo, relativno ste mladi, tek ste uhodali zapravo u taj svijet, nižete uspjehe. Što znači biti frizer? Pa, frizer kao to stvarno se mora voljeti da bi vi taj posao radili sa punom i odgovornošću i željom i voljom i da bi vi u tom napredovali. Jer ako idete raditi nešto svaki dan što vam, ono, to nema smisla jednostavno. A kad radite nešto što volite, onda samo se ono podižete i to, ja mislim da svatko tko želi biti frizer i prvenstveno raditi sa ljudima, da je to jedan jako poseban posao gdje vi sa klijentom budete 3 do 4 sata dnevno, po osobi, jel? I to postane nakon mjeseci i godina, to postane jedna mala obitelj gdje na kraju stvarno ono imate i osjećaje i totalno onak jedna mala obitelj. A što se tiče natjecanja i toga, to je opet onda druga obitelj s kojom vi idete jednom godišnje ili na državno, jel, natjecanje da bi išli na svjetsko. I ta jedna mala reprezentacija ove godine, to je bila ta 4 dana jedna mala obitelj. 11 različitih ljudi, generacija i svega, a svi dišete ono u jednom dahu i ono, ta 4 dana, to stvarno je puno doživljaja, puno sitnih detalja koji samo su se nadopunjavali na lijepe trenutke iz dana u dan. Vrijeme nam polagano ističe, zaokružit ćemo cijelu priču u vašim planovima, vašim željama za dalje, evo jedan i drugi, da mi ispričate nekako. Pa želje i planovi su nastavi dalje kako smo do sada. Usavršavati se u salonskom radu, ali prvenstveno i u natjecanju. Jel?
Evo, ja bih iskoristio priliku, uvijek sačuvamo ako imamo nekakvu vijest koja je pomalo ekskluzivna upravo za Slavonsku televiziju, pa ću to sada i reći. Majstori ljepote, dakle državno natjecanje frizera i kozmetičara i naravno sav prateći sadržaj koji je, iduće godine bit će održan u Osijeku, to je sad unatrag nekoliko dana potvrđeno. Isto tako, trenutno ispred udruženja obrtnika pripremamo naš tradicionalni noćni friz koji će biti 23.11. Što svi uvijek čekaju s nestrpljenjem. Da, tako da evo, prilično smo aktivni i nastojimo što je više moguće sadržaja zapravo upravo prezentirati u Osijeku, za koji ja mislim da je zasigurno jedan od najljepših gradova u Hrvatskoj, ako ne i najljepši. I bit će nam prilika zapravo kroz rad, kroz trud, kroz zalaganje promovirati ne samo ovo, nego sve obrtničke struke, ali i našu sredinu u kojoj živimo, jer mislim da imamo što ponuditi. Hvala vam puno na gostovanju i na razgovoru. Želimo vam svu sreću sa svim vašim planovima, da doista to bude tako kako ste zamislili. Hvala vama. Hvala. A vama, poštovani gledatelji, hvala na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonske televizije. Doviđenja.